Dragi učenici, dobar dan. Dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. U ovoj lekciji u sklopu teme Igrajmo se govorit ćemo o hrvatskim narječjima. O ovoj temi sigurno već puno toga znate, a na današnjem satu sve ćemo ponoviti, utvrditi i nadograditi vaše spoznaje, pa se na kraju lekcije očekuje od vas da možete navesti hrvatska narječja, da razumijete pojmove mjesni govor, dijalekt, narječje, da na primjerima upoznate osnovna obilježja čakavskoga, kajkavskoga i štokavskoga narječja i da prepoznajete hrvatski jezik i njegove govore kao dio nacionalnog identiteta. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu, olovku, računalo ili tablet s internetskom vezom. Video zapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku da biste riješili zadatak, promislili o zadanome, ponovno preslušali sadržaj ili zapisali, a zatim ga možete ponovno pokrenuti. Za početak pročitajmo ove rečenice. Operi okruti, prosim te. Daj to mojemu varvi. Ješa na izlet s pretelima i s maeštrom. Jemala je rusaste vlasi. Na posteli je ponjava. Donesla sam pregršću čerešnji. Kampanje su bile pod maglom. U korniku su dve kakoši i jedan peterlin. Provjerite razumijete li sve riječi u ovim rečenicama. Jeste li možda uspjeli otkriti njihovo značenje na temelju njihova konteksta? Koje su vam od rečenica dobro poznate, koje samo djelomično, koje slabo poznate, a koje su vam u potpunosti nepoznate? Prepoznajete li oblik jezika kojemu pripadaju navedene rečenice? Ima li nekih riječi koje su vam u potpunosti nerazumljive, neke za koje mislite da znate što znače, ali biste ih vi nekako drukčije rekli? Ima li tu možda riječi koje su vam neobične i zanimljive? Točan izgovor navedenih i mnogih drugih rečenica možete poslušati otvorite li zvučni atlas hrvatskih govora. Imate ga na ovoj poveznici. Tu možete pronaći i svoj govor, a čuti i kako zvuče mnogi drugi hrvatski govori. Povežimo sada s prethodnim i utvrdimo temeljne pojmove koje ste već naučili na prethodnim satima. Rečenice koje smo poslušali dijelovi su zavičajnih govora i dio su bogatstva hrvatskog jezika. Pod pojmom hrvatski jezik obuhvaćeni su svi njegovi pojavni oblici i oni koji su rezultat društvenog dogovora, to jest oni koji imaju svoja svjesno određena pravila, a takve nazivamo neorganskim idiomima. U neorganske idiome ubraja se hrvatski standardni jezik, onaj službeni, propisani jezik kojim se služimo u javnoj komunikaciji kako bismo se svi o svemu sporazumjeli. Substandardnim se jezikom, koji obuhvaća žargon i oblike razgovornog jezika, služimo za neposredno sporazumijevanje. I on se usvaja svjesno, uče se njegovi obrasci, samo što nije određen opće jezičnom normom. Dio su hrvatskog jezika i organski idiomi, a to su svi oni oblici govora koje usvajamo spontano, prirodno, od rođenja, na prostoru kojemu pripadamo. To je onaj naš zavičajni materinski jezik koji nam je prenijela majka i svi nama bliski ljudi uz koje smo odrastali. To je naš mjesni govor. A od mjesnih su govora, to isto već znate, sačinjena naša tri hrvatska narječja. A sada pogledajte i zapišite. Poslušajte emisiju Dijalektalni atlas u sklopu HRT-ova ciklusa Školski sat od 9.20 do 10.30 minuta. Slušajući, usmjerite pozornost na pojmove dijalekt, narječje, standardni jezik, književni jezik.
Tijekom slušanja bilježite ono najvažnije. Možete bilješke napraviti uz pomoć grafičkog organizatora navedenog na prethodnom slajdu. Možete ga malo nadopuniti ili onako kako će vam najbolje pomoći u učenju. Emisiju ćete pronaći na sljedećoj poveznici. Povežimo sada sve što smo do sada čuli. Mjesni govor je govor pojedinoga naselja, mjesta, na primjer govor općine Postire na otoku Braču. Dva ili više mjesnih govora čine skupine govora, a oni čine dijalekte. Više dijalekata čine narječja. Hrvatski jezik ima tri narječja, čakavsko, kajkavsko i štokavsko. Također, one riječi koje su svojstvene pojedinom mjesnom govoru nazivamo lokalizmima. Naprimjer, u Novigradu Podravskom u Podravini kaže se pinđulača. Koji niste iz Novigrada Podravskog, otkrite što znači ta riječ. Riječi koje se odnose na skupine govora i dijalekte nazivamo regionalizmima. Naprimjer, u slavonskim govorima kaže se kecelja za pregaču. A riječi s najvećom prostornom proširenošću, karakteristične za pojedino narječje, nazivaju se dijalektizmi. A dijelimo ih ovisno dakle o narječju na koje se odnose na čakavizme, kajkavizme i štokavizme. A kad govorimo o našim narječjima, razmislite i otkrite, odnosno podsjetite se kako su naša narječja dobila naziv. Znate li možda što je zajedničko u nazivu čakavskoga i štokavskoga narječja? Odgovor na ova pitanja opet možete pronaći u emisiji Dijalektalni atlas, ovaj puta od 11,58 do 12,48 minute na navedenoj poveznici i zabilježite ga. Proučite i promotrite na karti geografsku rasprostranjenost hrvatskih narječja, odnosno kako se na kojem u hrvatskom prostoru govori, kojim narječjem se govori. Nadalje, čakavsko se narječje dijeli na sjeverno-čakavske i buzetske, srednjo-čakavske i jugozapadne istarske, južno-čakavske i lastovske dijalekte. Kajkavsko se dijeli na zagorsko-međimorske i goranske, križevačko-podravske i turopoljsko-posavske, prigorske i donjosutlanske. A štokavsko se dijeli na novoštokavske, ikavske, ijekavske i ekavske i slavonske s virovitičkim i kostajničkim podijalektom. Slijedi jedan zadatak za vas. Samostalno istražite svoj mjesni govor i opišite ga. Kojem narječju pripada, u koji se dijalekt uklapa, kakav mu je refleksijata. Prisjetite se što znači refleksijata, kako se uobličuje praslavenski glas jat, kao e, i, ije ili je, na primjer dijete ili dite ili dete, odnosno je li izgovor ikavski, ekavski, ijekavski ili ikavsko-ekavski. I na kraju napišite koja je inačica upitno odnosne zamjenice po kojemu su narječja i dobila naziv u vašem govoru. Je li to ča ili možda ća ili ca ako se radi o čakavskom narječju, što šta šća u štokavskom narječju ili kaj kej ke u kajkavskom narječju. A sada razmislite u kakvom je su odnosu hrvatski standardni jezik i hrvatska narječja. Sigurno znate koje je narječje temelj hrvatskoga standardnog jezika. Razmislimo i kakvu ulogu imaju ostala narječja u formiranju hrvatskoga standardnog jezika. Vjerujem da vi dobro znate da je u 19. stoljeću dogovoreno da osnovu našega standardnog jezika čini štokavsko narječje. No, ne možemo poistovjetiti pojmove hrvatski standardni jezik i štokavsko narječje. Neke su riječi iz kajkavskoga i čakavskoga narječja postale sastavnim dijelom hrvatskoga standardnog jezika.
Tako je u standardni jezik ušao, na primjer, kajkavizam kukac ili tjedan, dok su također ušli čakavizmi klesar i spužva itd. S druge strane, neke riječi ili oblici riječi svojstveni štokavskom narječju nisu ušli u standardni jezik, na primjer džed, tica, vamo, sedmica itd. Zato možemo zaključiti da čakavsko i kajkavsko narječje obogaćuju hrvatski standardni jezik i u suodnosu sa štokavskim narječjem oblikuju hrvatski standardni jezik, jezik koji nam svima služi za opće sporazumijevanje. Proučite sada neka od obilježja hrvatskih narječja. Poslušajte kratak tekst i ispišite kojemu narječju on pripada i pokušajte upisati na temelju teksta koji slijedi obilježja narječja. Znam ga od djetinjstva, od malih nog. Svako bi lito došao na miškoj. Vi mi je ka rojeni brat. Zna je lipo kanta. Vjerujem da ste znali da je ovo čakavsko narječje. Pogledajmo i neka obilježja čakavskog narječja. Na primjer, u riječi znan, krajnje m zamjenjuje se sa n. Ditinstvo, primjećujemo ikavski izgovor. Od malih nog, to je stari nastavak za padež. Rojeni, mjesto dž dolazi j. Ka, doša, kantat. Vidimo da se skraćuju oblici riječi. Sama riječ kantat dolazi iz talijanskog jezika. Naime, u čakavskom narječju ima puno riječi talijanskog podrijetla. Poslušajte i ovaj kratak tekst i napišite kojemu narječju on pripada i također opišite i njegova obilježja. Ništa od utakmice pajdaš, moram se iti dimo vučit. Zutra bomo pisali testa s kemije, imam posla celu noć. Ovaj tekst pripada kajkavskom narječju. Od obilježja možemo zamijetiti u riječi ništ da se izostavljaju samoglasnici na kraju riječi. Također primjećujemo riječ pajdaš. Ona dolazi podrijetlom iz mađarskog jezika. U kajkavskom narječju ima puno riječi mađarskog ili njemačkog podrijetla. U kajkavskom narječju također vokativ je jednak nominativu. U riječi vučit vidimo da se gubi krajnje i. Bomo pisali, to je kajkavski oblik futura. Zutra, s se zamjenjuje sa z. U riječi testa vidimo da je u kajkavskom narječju akuzativ za neživo jednak genitivu. Celu, primjećujemo ikavski izgovor. A u riječi noć vidimo da u kajkavskom narječju nema razlike između glasa č i ć. Poslušajte i ovaj kratak tekst i ispišite kojemu narječju on pripada i također opišite na temelju teksta njegova obilježja. Baka bi nam uvijek pekla kruva, kuvala bi finu ranu. Stidom sam išao na Dunav, lovili bi ribe, a zno je lipo pevat i na tamburicu svirat. Prepoznali ste štokavsko narječje. Od obilježja u riječima kruva, kuvala, vidimo da se h obično zamjenjuje s v. U riječi ranu vidimo da ispada početno h. Dida, pevat, ovdje se radi o ikavsko-ekavskom izgovoru štokavskog narječja. U riječima išo, zno, svirat primjećujemo skraćivanje oblika. A riječ tamburica zapravo je turskog podrijetla, kao i brojne druge riječi štokavskog narječja. Nakon ove upute svakako zaustavite video zapis i pročitajte književne tekstove koji su pred vama. Odredite kojim su narječjem pisani. A zatim procijenite
kako se vama čini bili oni zadržali svoju izražajnost i dojmljivost da su napisani hrvatskim standardnim jezikom? Zaključite kakva je uloga i vrijednost dijalektalne književnosti. Razmislite i navedite na koje se načine i u kojim oblicima pojavljuje narječe u suvremenim medijima i drugim oblicima komunikacijskih tekstova i koja je njihova uloga. Sigurno ste se prisjetili da se narječe u suvremenim komunikacijskim tekstovima koristi, na primjer, u popularnoj glazbi, u reklamama, na primjer, vratija se Šime i donija frišku ribu, alo Tonči, di si, šta ima, mlijeko s bregov, okus iz mojega grunta. A također se narječe pojavljuje i u televizijskim serijama i filmova, na primjer, u serijama Naše malo misto, Velo misto, Muzikanti, Prosjaci i sinovi, Kapelski kresovi, Mačak pod šljemom, Mejaši, Gruntovčani ili filmovima Svoga tela gospodar, Tko pjeva, Zlo ne misli, Vlakom prema jugu itd. Zavirite malo u te serije, filmove, poslušajte glazbu, pogledajte koju reklamu i uvjerite se koliko se uporabom narječe u suvremenim komunikacijskim tekstovima postiže dojam prisnosti, autentičnosti i vjerodostojnosti. Vratimo se ponovno emisiji Dijalektalni atlas na navedenoj poveznici i od 19.30 minute poslušajte prvobednjanski govor. Iznesite svoj stav o potrebi očuvanja i ovoga govora, ali svakako i svih drugih hrvatskih zavičajnih govora. Nakon toga, obratite pozornost u emisiji na pojmove koji se spominju, a to su jezični ponos i baštinski aktivizam. Protumačite ih i procijenite svoj interes za očuvanje naših govora kao dijela hrvatske baštine. Izrazite svoje mišljenje o važnosti hrvatskih narječja u našoj kulturi i tradiciji, o potrebi za čuvanjem jezičnog blaga, koliko je važno otrgnuti zaboravu naše govore. Vjerujem da ćemo svi doći do istoga zaključka da su govori dio našeg narodnog identiteta i da smo upravo po njima ono što jesmo i zato ih zaista moramo čuvati. Kako biste ponovili i utvrdili gradivo današnje video lekcije, odaberite jedan od načina usustavljivanja onoga što ste čuli na današnjem satu. Možete izraditi umnu mapu s ključnim pojmovima ili možete ispisati sve pojmove koje vezujete u hrvatska narječja. A možete i napisati kratak šaljiv tekst na svom zavičajnom govoru, tako da u tekstu budu vidljiva neka od obilježja narječja kojemu pripada vaš govor. Prođite još jednom prezentacijom i provjerite točnost navedenih tvrdnji. Mjesni govori pripadaju neorganskim idiomima. Više govora čine dijalekt. Dijalektizmi su riječi karakteristične za pojedino narječje. Štokavsko narječje je isto što i hrvatski standardni jezik. Za samostalan rad možete odabrati jedan od ponuđenih zadataka. Prvo, istražite i zapišite nekoliko riječi ili izraza iz svoga naselja, sela, na autentičnom terenu, koji su vašoj generaciji nepoznati i ne koriste se njima u svakodnevnom razgovoru. Drugo, pronađite kazivača ili kazivače izvornih govora, na primjer svoju baku, djeda ili nekoga drugoga iz vaše okoline i snimite njihov govor. Ili treće, pronađite značenje ovih rečenica i smjestite ih u određeno hrvatsko narječje. Šamerlina sam spotral, a sa štokerlina sam opal. Dodaj mi pošadu, pinjur i kašiku. Eto ti skopadure i sempentarije. Dragi učenici, hvala vam na pozornosti. Doviđenja.